Htjela bi pozdrav za moje gledalce. Ja danas hoću da pravim frikadele punjene sa krompirom. Sve ću vam pokazati kako to sad izgleda. Ovdje imam luka, sitno sam isjekla i peršunu. Sad ću ovo sve sasviti. I jedno jaje. Stavim to tamo. Ovdje imam začine, koji uvijek. Vegeta, biber, peršun, soli. I jednu kašiku ću staviti paradajz sos. Sad ću to sve fino pomiješati. Sad ćemo da pravimo ovo. Ovako otprilike. Ovdje sam skubala krompir i napravila pire krompir. To ću da ispečem poslije. Fino da zapečem. Ovako sve fino. Krompir stavim. I onda fino sve zavijem. Imate unutra krompir i imate fino meso, sve. Sunce grije fino. Suglasio. Evo sad ovdje imam kuhani krompir i sad ću ovdje stavim u sredinu. Sad sve peče. Stavit ću peršun na ovom. Stavit ću ulja. To kako sad izgleda. Sad će da se peče to. Sad će da se to fino peče. Sad ćemo staviti samo malo paradajz sos, samo malo, skroz malo. I malo sira gauda. Evo, svako da stavim. I još ćemo vratiti da jedno 10 minuta da se peče. Pa ću vam poslije da pokažem kako to sve izgleda. Evo pečena, ručak, evo kako izgledaju frikadele punjene sa krompirom. Dodatak sam još metla krompira, kuhanog, to sam sve zapekla. Do sljedećeg videa želim vam sve najbolje. Hvala na gledanju.